Gdje bi poskupio parking? Znači, mi ne vidim gdje je u odluci poskupljenje parkinga. Rekli smo da sve parkirne karte i za dnevne, i za tjedne, i za mjesečne, i za godišnje, sve ostaje isto. Ostaje iste cijene i povlaštenih parkirnih karata. Tako da, u tom smislu nema nikakvih poskupljenja. Ali te povlaštene parkirne karte neće ni pojeftiniti? A gdje su pojeftinile? Recite mi, jedan grad u Hrvatskoj gdje su pojeftinile parkirne karte. Znači, pazite, imate inflaciju, svi gradovi povećavaju cijene svih komunalnih usluga, grad Zagreb to ne radi. I sad dobijem pitanje da li će pojeftiniti. Pa u kojem gradu u Hrvatskoj su pojeftinile? Pa svugdje vam poskupljuju cijene parkinga, javnog prijevoza, vode. Kod nas, doduše, kad govorimo o javnom prijevozu, doista je on besplatan za sve koji su stariji 65 godina. Kao što znate, isto tako žičara je besplatna, što znači da se financira u potpunosti iz gradskog proračuna, jer racionalno upravljamo gradom i smatramo da se to ima, ajmo reći, za to ima itekako smisla. Računate li na podršku partnera za provođenje tog modela? Ta odluka je odluka gradonačelnika, ne gradska skupština. Javno savjetovanje je u tijeku, očekujemo dosta komentara je već došlo. Svaki komentar ćemo pozorno pregledat, znači ništa tu nije uklesano u kamenu. Isto tako dobit ćemo sigurno puno komentara od mjesnih odbora i gradske četvrti, oni su na posebice bitni. Tako da ćemo gledati kako da ta odluka bude najbolje, jer mislim da se svi slažemo da je trenutno stanje neodrživo. Bojite li se da ćete zbog ove odluke izgubiti izbore? Ne. To je to. Može dalje? Imamo, može.